Evo, ja moram sad ići pred novinara objasniti, jer je to moja dužnost, ja odgovaram ustavno za to, zašto se nismo dogovorili o ovakvoj banalnosti. Dakle, situacija je famozna, ne može biti bolja. To je da treba odlučiti očekivati. To nije dobro. I očekujem da premijer bude odgovoran i da na sebe preuzme odgovornost. Radi se samo o tome. Nikakav Banožić i ne znam kako. Upozoravao sam u danima pred sastanak. Zašto sam predložio sastanak? Zbog niza problema koji se ne mogu niti prikriti, niti zatamniti odlukom o kupovini višenamjenskih borbenih aviona, što je dobra stvar. Ali ne može cijela vojska i obrambeni sustav biti talac te odluke. Dakle, problem je bio u stvari u dvije riječi, a kao što znamo, dragi ljudi taj. Dakle, tražio sam, predlagao da zajedničko priopćenje bude da je vijeće zaključilo da trenutno materijalno stanje oružanim snagama, materijalno, ne duhovno, Republike Hrvatske nije zadovoljavajuće, da je potrebno ulagati ozbiljne napore u cilju ravnomjernog razvoja svih grana i sastavnica oružanih snaga. To nije bilo prihvatljivo. Meni nije bilo prihvatljivo lakirovka, dakle mazanje očiju javnosti, tako da se tu nismo ništa dogovorili. A na drugoj sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost jesmo. Dakle, najavljivana je kupovina borbenih oklopnih vozila, određene marke, da sad ne spominjemo američke. To je jedna vrlo velikodušna američka ponuda koja je na stolu još kratko vrijeme, koja je višestruko jeftinija, višestruko, desetorostruko od toga da kupujemo novo, koji je politički bitno za mene zbog suradnje s Amerikancima, jer polako ih, dakle, škartiramo, a dobili smo od njih čuda. To je naprosto nestalo iz proračuna za ovu i sljedeće tri godine. Nema. Bez da je to najavljeno, a prije toga su mjesecima na političkim skupovima i obraćanjima, prije svega Plenković je ministar, ali i Andrej Plenković, govorili o tome. Da će to biti sljedeći, dakle, sljedeći korak dovođenja Hrvatske vojske, posebno kopnene vojske, na jednu pristojnu razinu. Ništa od toga. Apsolutno ništa od toga. Naprosto ispove. E, s obzirom da prema Hrvatskom ustavu ja odgovaram za cjelovitost, neovisnost i integritet obrane Republike Hrvatske, ja naravno ne mogu preko takvih stvari prijeći kao da se ne događa. One se događaju. Odnosno, ništa se substancijalno ne događa. Dakle, ova vrsta mudrovanja, da se javnosti ne kaže ništa, mi znamo da je u našem narodu vrlo često mudrost druga riječ za panična strah od akcije. Dakle, mi trebamo akciju. I u okviru onoga što je moguće. Ja želim da Hrvatska vojska, bez obzira na prijetnje, pa možda nije trenutna ili nije trenutna, ne budu glineni golubovi, nego ljudi kojima smo dali maksimum koji možemo, a ne minimum. Dolaskom aviona u Hrvatsku ne mijenja se ništa bitno. Ako sve drugo ne bude pratilo taj složeni sustav, i što je najbolje, Hrvatska se to itekako može priuštiti. Dakle, taj jedan potpuno ignorantski pristup opremanju i strateškim planovima Hrvatske vojske je meni neprihvatljiv.